Iskren pozdrav, poštovani prijatelji. Radujem se danas što možemo još jednom otvoriti Bibliju ispred naših očiju i što možemo svi skupa proučavati knjigu nad knjigama. Knjiga koja je promenila stotine života. Dragi prijatelji, danas je Veliki petak. Dan kada se čovjek sjeća kada je Krist prije 2000 godina na Golgoti otišao i stao na križu radi tebe i mene. Dragi moji prijatelji, što je danas za modernog čovjeka? Što se zbiva u njegovoj glavi kada čovjek razmišlja o Uskrsu, o Velikom petku? Da li nekada smo se ikada pitali, pa zašto su ti ljudi prije 2000 godina razapeli Krista? Možda neko bi rekao, ja kada bi bio u tom vremenu, sigurno ja ne bi razapeo Krista. Ali prijatelji, Biblija nam govori da ljudi su razapeli Krista u tom vremenu zato što su rekli da Krist nije dovoljno religiozan. Ako čitate evanđelja, u evanđeljima mi gledamo kako svećenici su se sastali i rekli su, on krši zakon. On ne poštuje sve ono što tradicija zagovara i što traži od čovjeka. Ono što naša religija traži, on sve to pobija, odbija. Dragi moji prijatelji, ako nekada su ljudi razapeli Krista zbog toga što su mislili da nije dovoljno religiozan, znate što, ja mislim da kada bi se Krist rodio u našem vremenu, mi bi Krista razapeli zbog toga što bi bio on previše moralan. Jer mi danas živimo u vremenu kada na našim usnama, kada svuda oko nas mi izgovaramo da smo religiozni, ali kada dolazi riječ do morala, tada govorimo snađi se, živi, nije važno da budeš moralan. Prijatelji, Biblija u Markovom evanđelju govori kako u petak Krist je odlazio na Golgoti da da svoj život. I danas mi posle toliko godina možemo slobodno reći ovako, kakva je poruka Velikog petka, kakva poruka nam petak veliki šalje nama? Ili točnije bih rekao ovako, kakvu poruku nam križ danas šalje? Što križ danas za nas predstavlja? Znate, jedan je čovjek bio u zatvoru preko 20 godina. Ovo je istinita priča. I tamo u zatvoru dok je bio, on je upoznao Gospoda Isusa Krista, postao je kršćanin. Otišao je kao kriminalac, izašao je kao vjerni sluga Gospodnji. Cijelo vreme dok je bio u zatvoru, on se molio i govorio je, Gospode, molim te čuvaj moga sina. Molim te da on ne krene mojim stopama. Gospode, ja te molim da on upozna tebe kao svoga spasitelja. Nakon 20 godina izašao iz zatvora. Nakon cijelih 20 godina otišao je da vidi svoga sina kojega dugo nije vidio. Kada je došao doma, ono što je prvo zabilježio, vidio je svoga sina i oko vrata njegovoga sina, sin je imao oko vrata križ. Otac se toliko obradovao i rekao je, tako sam sretan što vidim da moj sin konačno razmišlja o Bogu. Pitao ga je, sine, reci mi molim te, što ti križ predstavlja? Njegov tata u tom trenutku očekivao je da će mu reći, znaš, tata, ovaj križ meni predstavlja moje spasenje, ali sin je rekao, tata, ovo je moda, svi ga nose. Svatko nosi križ oko svoga vrata. Tada je tata rekao, da, sine, ali Krist na križu prije 2000 godina dao je svoj život da bi mi mogli živjeti. Dragi moji prijatelji, mi danas živimo u svijetu gdje kršćanstvo je jedna moda, jer je moderno da se za vreme Uskrsa odlazi u crkvi zato što je moderno zbog toga što neko će nas vidjeti, tu će biti mnogi političari, mnogi uglednici će doći, neko dolazi za vreme Uskrsa da bi pokazao svoju novo odjelo, da bi mogli vidjeti susret se s ljudima.
Ali što Biblija govori? Ovo je ono što nas zanima. Što je poruka Uskrsa? Što je poruka križa? Zašto je Krist otišao na Golgotskome križu? Dragi moji prijatelju, vrlo je bitno da znate ovo. Poruka križa je poruka da Bog mrzi grijeh. Neko će reći, čekaj, ti kažeš da u 21. stoljeću mi se trebamo kloniti grijeha? Znate, mnogi ljudi danas zagovaraju ovo, da na kraju vremena svi će doći u raju. Da nije važno iz koje religije dolaziš. Da nije važno to što činiš, jer na kraju Bog će se smilovati. Ali ja želim tebi danas govoriti što Biblija govori. Ne želim ti govoriti što drugi ljudi govore. Što oni govore kad kažu nije važno. Nije važno. Dragi moji prijatelju, važno je što Biblija govori. Da li znaš što Biblija govori? Biblija govori da Bog ne podnosi grijeh, da grijeh razara, da grijeh uništava. Koliko čovječanstvo više zadobija sve više i više znanja u svojoj glavi, toliko čovjek postaje grešan i s druge strane mi vidimo da se moderni svijet raspada. Neko će reći, čekaj sada, pa mi imamo dovoljno znanja da smo došli i unapredili smo medicinu. Obrazovanje nam se razvija u smjeru da otkrivamo svaki dan sve nove i nove stvari, da nam se poboljšava kvalitet života. O kojem kvalitetu, moji prijatelju, ti danas govoriš? Brakovi se raspadaju. Čovjek svaki dan završava na antidepresive. Mladi ljudi spavaju po kanalima zato što koriste drogu. Porodice žive u paklu zato što grijeh im je sastavni dio njihovog života. Dragi moji prijatelju, Biblija nam govori da grijeh je problem za Boga. I onaj čovjek koji odluči živjeti u grijehu, ali će neko reći, pa Stanislave, ti govoriš da grijeh, pa ja ne mogu živjeti normalno ako otklonim sve ono što se naziva grijeh u mome životu. To je samo laž. Ti možeš živjeti normalno ako napustiš grijeh, ali problem je što naša savjest je toliko postala tvrda da mi danas proglašavamo sve što Biblija proglašava grijeh, mi proglašavamo to korisnim. Čovjek je toliko ima tvrdu savjest da mu ništa danas ne predstavlja kada ubija već tek začetu djecu. Abortus danas nije nikakav problem. Kažu da u Americi preko 56 miliona djece je ubijeno prije njihovog rođenja u bolnici. Holokaust kao da više ne predstavlja ništa u usporedbi onoga što čovjek 21. stoljeća 2014. godine je izmislio. Izmislio je kako da sačuva svoj ugled, a s druge strane da čini sve gadosti. Da li možeš danas napraviti jednu usporedbu? To sam znao reći prije par tjedana. Ovako, prva stvar, prije negdje 50-ak godina, kada bi netko izašao na televiziji i ako bi opsovao, bilo je trenutaka kada su se televizijske kuće znali izviniti narodu zato što je to netko učinio na njihovom kanalu. Danas, dragi moji prijatelju, ni jedna emisija, ni jedna komedija ne prolazi da čovjek ne koristi sve one gadosti koje ih predstavlja kao neko zadovoljstvo. Biblija govori jasno da Krist je otišao na Golgotskome križu prije 2000 godina ne zbog sebe. Krist je otišao na križu prije 2000 godina, dragi moji prijatelju, zbog jednog razloga, da tebi i meni dopusti, da nam omogući da dobijemo oproštenje naših grijeha i da jednog dana možemo doći u njegovoj prisutnosti.
Znate, mi danas možemo se složiti oko ovoga. Da iako imamo puno, a ipak smo siromašni. Siromašni smo zato što svaki dan osjećamo nezadovoljstvo u svojoj duši, u svome srcu. Nikada nam nije ništa dovoljno. Zašto? Zato što onaj čovjek koji živi u grijehu, taj čovjek ne može imati sretan život. Pogledajte što Biblija govori. Kaže odmah u rano jutro, održaše svećenički glavari vječanje sa starešinama i pismoznancima celo veliko vječe. Oni dadoše Isusa svezanog odvesti pred Pilatom. Pilat ga upita, jesi li ti kralj židovski? On mu odgovori, ti kažeš, i iznesoše svećenički glavari mnoge tužbe protiv njega. Pilat ga upita dalje, zašto ništa ne odgovaraš? Čuješ li sve što protiv tebe govore? Dragi moji prijatelju, Krista su doveli na sud. Od noći kada je Krist bio uhićen, pa do dana kada je bio razapet, Krist je izašao 6 puta pred sudom. Došao je pred Kajafom, pred Anom, pred Pilatom, došao je pred narodom. Kroz cijelo vreme čovjek u svojoj mizeriji izigravao je veličinu i prezirao je Krista s time što ga je provocirao. I kroz sve te provokacije Krist ništa nije odgovorio. Zabilježite samo kada je Juda došao i kada ga je poljubio. U onom trenutku kada su ga vojnici svezali i kada su ga odvezli kod velikog svećenika, veliki svećenik ga provocira, on ništa nije odgovorio. Šamar su ga udarili. Nakon toga doveli su ga pred Pilatom. Pilat ga je provocirao i pitao ga je, zar ne znaš da ja imam vlast da te oslobodim? Isus ništa nije odgovorio. Stao je pred narodom. Narod je govorio, razapni ga. Koji narod? Onaj narod koga je prije nekog vremena hranio, onaj narod čije suze brisao, onaj isti narod koji je govorio Hosana, sinu Davidovu, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Taj isti narod stao je i počeo je pljuvati Krista. Došli su, prikovali su ga na križu. Tukli su ga vojnici. Prije toga stavili su mu trnovu krunu. Ismijavali ga, a Krist nije ništa odgovorio. Nakon toga Biblija nam govori da su ga odvezli i na križ prikovali. I dok je bio tamo, narod je prolazio i govorio, i čitamo u Markovom evanđelju 15. poglavlja, kaže, ako si ti Mesija, siđi dole. Krist je samo rekao, oče, oprosti im, ne znaju što čine. Ovo je lekcija za nas, lekcija za tebe i mene. Ako želiš biti kršćanin, moraš jednu stvar znati, dragi moj prijatelju. Moraš se ponašati kako se Krist ponašao. Zašto? Zato što Krist želi da njegova djeca budu slična njemu. Znate, danas je lako biti luđak poput ovog ludog svijeta. Izigravate veličinu poput Pilata kada je došao i kada je rekao, zar ne znaš, Isuse, da ja imam vlast da te oslobodim? Znate, mnogi ljudi danas tako se ponašaju u sudnicama, neki sudci, neki policajci ili neki biznismeni koji imaju zaposlenike, zbog toga što imaju malog čovjeka ispred sebe, glume veličinu i govore, zar ne znaš tko sam ja? O, moji prijatelju, jednog dana ti će shvatiti tko je Bog. Jednog dana kada Bog bude progovorio, mnogi će sudci past na svoje koljena. Mnogi će oni gospodari koji su se iživljavali nad drugima stati i dati odgovor za svoj život. I Biblija nam govori da će čovjek plakati.
da će čovjek suze proljevati, da će čovjek u svim tim trenucima biti svjestan da je napravio najveći promašaj svoga vlastitog života. Mi danas, za vrijeme Uskrsa, imat ćemo mnoge ljude koji će biti po različitim crkvama, koji će dolaziti križice s jednom ili s drugom rukom, koji će pjevat pjesma, a sa druge strane, oni su svjesni da su maltretirali svoje zaposlenike, da su psovali, uništavali maloga čovjeka, ali neko će reći, pa čekaj, sad je Uskrs. Da, Uskrs je da se čovjek obrati i napusti grijeh, križ nam šalje tu jedinu poruku. Nije dovoljno samo doći u crkvu. Nije dovoljno, moji prijatelju, samo čitati Bibliju. U crkvi možeš saznati kako možeš postati kršćanin. U crkvi možeš čuti što je Krist učinio za tebe na Golgotskom križu. U crkvi, kada dođeš, možeš dobiti Bibliju. Mnogi su ateisti čitali Biblije. Da li znate da Stalin je kao mladić sa svojih 17 godina napisao jedan komentar Ivanovog evanđelja, a kasnije se nazvao ateistom, komunistom i sve ostalo? Danas je ova knjiga proučava na mnoga sveučilišta. Ljudi je koriste kao udžbenik. U ovoj knjigi, moji prijatelju, ti, a i ja, možemo vidjeti što je potrebno da učinimo, da prihvatimo Krista i da se oslobodimo grijeha. Ali neko će reći, znaš, meni je sad dobro živjeti, a kad jednog dana ja umrem, ja vidim da negdje netko govori da se može netko drugi moliti za moj grijeh. Mnogi ljudi danas stvaraju Krista u svojoj glavi onako kako im paše. Ljudi se danas opkružavaju s ljudima da bi mogli čuti kako ih drugi tapšaju po ramena. Ja ne znam kako Krista ti vjeruješ, ali onaj Krist koji se objavio u Bibliji, onaj Krist koji je prije 2000 godina stao na Golgotskom križu, rekao je da ne postoji oproštenje tvojih grijeha nakon tvoje smrti. To što posiješ, to ćeš i žnjati. To kako staviš svoje leglo, tako ćeš jednoga dana i leći. Zašto govorim to? Možda ne dopada ti se ova poruka, ali, dragi moji prijatelji, nije važno što drugi govore. Važno je da čovjek da čuje istinu. U 21. stoljeću, 2014. godine, čovjek ima tendenciju da prihvaća laž, a da ga istina ne interesira. Ali Biblija govori da laž neće osloboditi čovjeka, nego istina će osloboditi čovjeka. Mi čitamo danas u današnjem tekstu, kada ga je Pilat pitao, zar ne znaš da sam ja onaj koji te može osloboditi, zašto ne izgovaraš ništa? Kada je Pilat sam došao i rekao je, iz zavisti, ovi Židovi žele ubiti Isusa. I kada je pitao Pilat naroda, a recite, što da učinim sa ovim Isusom koga vi kažete da ga razapnem? Da li zaista da ga razapnem? Narod je rekao, razapni ga. I što? Stavili su mu trnovu krunu, vijenac na njegovu glavu i otišli su prikovati eksere u njegovim rukama. Taj Isus je onaj Isus koga je apostol Pavao propovedao. I apostol Pavao na jednom mjestu je rekao, kaže, u zadnje dane, u zadnja vremena, doći će mnogi koji će predstavljati, koji će se predstavljati kao Mesije. I oni će biti lažni poslanici, sotonske sluge. Ali onaj Isus koga Biblija predstavlja, onaj Isus koji je prije 2000 godina otišao na Golgotskom križu, taj, prijatelju, Isus je umro na križu ne zbog toga da ti i ja činimo ono što nam je po volji, nego da prihvatimo ono što je njegova volja. Ali neko će reći, pa ja želim da ostvarim svoju volju. Gdje čovjeka vodi ljudska volja? Samo u pohlepi, u mizeriji. I nigdje dalje. Naša volja da je bila dobra,
mi bi danas bili daleko. Plodna Slavonija i Baranja ne bi imali robove, nego bi imali nahranjene sinove i kćeri. A mi danas, svuda oko nas, ljudi ne mogu platiti svoje režije, ne mogu platiti svoje račune, mnogi nemaju kruha za stolom. Zašto? Zato što čovjek ide svojom voljom. A kada čovjek ide svojom voljom, on uvijek zabrlja. Ali neko će reći, pa čekaj, ma mi odlazimo u crkvi. I to je problem, prijatelju. Što mnogi ljudi misle da crkva je zgrada, ali crkva to si ti, to sam ja. Crkva znači izabran narod, narod pozvan od tame u svjetlo, iz pakla u vječni život, od mizerije u baštinu gdje čovjek ima sve što mu je potrebno. Crkva predstavlja čovjeka koji izlazi iz grijeha i ulazi u svetost. Mi danas moramo biti svjesni i reći ovako. Ako križ nam šalje poruku da mi smo grešni, ha, grešni smo, zašto? Zato što možda ti misliš da si pravednik, ali Biblija kaže da si grešnik. Ivan u svojoj prvoj poslanici kaže da ne postoji niti jedan čovjek koji je pravedan. Zašto? Jer onaj koji je prekršio i jednu zapoved gospodnju, samo jednom slagao, on isto ima odgovornost pred Bogom kao i onaj koji je izvršio ubojstvo. Zašto? Jer grijeh pred Boga nije mali ili veliki. Pred Boga grijeh je grijeh. U njegovoj svetosti čovjek ne može ući sa grijehom. Zato je Bog poslao ne anđela da umre na križu. Isus Krist nije bio anđel. Isus Krist nije bio ništa manje od Boga. Isus Krist je bio Bog u tijelo. Grijeh je opasna stvar i jedino nešto što je Bog mogao učiniti je kada je Bog odlučio proliti svoju vlastitu krv. Neko će reći, poruka križa? Što je zapravo poruka križa za nas, ljude 21. stoljeća? Ta ista poruka koja je bila i za one u prvom stoljeću, a to je da čovjek je grešan i da Bog neće prihvatiti nijednog čovjeka jednoga dana u svome svetom carstvu ako ostane u svome grijehu. I drugo, da Bog voli čovjeka. Poruka križa šalje nam poruku ljubavi. Da Bog je spreman oprostiti čovjeku njegove grijehe. Da jednog čovjeka koji živi u blatu grijeha, Bog ga želi otkupiti i dati mu novu budućnost. A njegovu prošlost proglasiti je nevažećom. Dragi moji prijatelji, samo Bog ima pravo da proglasi tvoju prošlost nevažećom. Ali Bog traži tvoje dopuštenje. Bog traži da ti kažeš, Isuse, hvala ti što prije 2000 godina dao si svoj život za mene na Golgotskom križu. I ako to si učinio, Bog će proglasiti tvoju prošlost nevažećom i tebi će dati svoju svetost. Poruka križa je poruka ljubavi. Da križ je iz ljubavi stajao tamo. Nisu eksere držali Krista prikovanim na tim drvetom, nego je Krista držalo tamo ta ljubav koja je imao prema izgubljenom čovjeku, jer Biblija kaže da je Bog tako ljubio čovjeka, da je dao svoga jedinorođenoga sina, da svatko tko vjeruje u njega, da ne pogine, nego da ima život vječni. Znate, ta poruka ljubavi je poruka u kome Bog bezuvjetno želi dati oproštenje. Ali ti to moraš prihvatiti. Ali neko će reći, pa ja ću se danas pomoliti za moje grijehe da budu oproštene, a sutra ću opet nastaviti grešiti. Ne. Biblija zna kada, Bog zna kada se ti iskreno moliš i kada iskreno tražiš oproštenje. Znate,
jedna je djevojka išla na ekskurziju zajedno sa svojom grupom iz škole i tamo dok su išli, ona je upoznala jednog mladića. Taj mladić na tom putovanju zamolio je da li bi ona htjela postati njegova supruga. Tih 10-15 dana dok su bili zajedno, zbližili su se i on je zatražio i pitao je da li želiš biti moja žena. Ta djevojka rekla, čuj, kad se bude vratila doma, ja ću razmisliti i nakon toga ću ti odgovoriti. Ošli su svaki svojim putem, došli su doma. Ta djevojka nakon 10 dana odlučila je da mu napiše pismo i u pismu je ona prihvatila njegovu ljubav. I rekla je, da, razmislila sam i odlučila sam da budem tvoja supruga. Ona je napisala to pismo, stavila ga je u koverti i to pismo u tom trenutku kada je njena sestra starija izlazila, ona je dala to pismo svojoj sestri i rekla je, sestro, sad kad ideš u grad, molim te uzmi to pismo i pošalji ga. Stavi ga u poštenskom sandučiću. Sestra otišla, stavila je to da ne izgužva tu kovertu u knjizi, stavila je knjigu u torbi, ošla je i obavila je sve što je trebalo u gradu, vratila se doma, ali je zaboravila poslati pismo. Nego kako je spremala svoju torbu, uzela je tu knjigu i stavila knjigu na polici i zaboravila je na to da je trebala poslati pismo svojoj sestri. Njena sestra je čekala, joj, sada će moj voljeni doći po mene. Taj dečko s druge strane je čekao, joj, kada će mi jednom odgovoriti. S druge strane, ova djevojka je bila frustrirana i jednom je tražio i prosio me, a sada kada sam mu odgovorila, nije uopće zainteresiran. Igrao se sa mnom. Taj dečko s druge strane je čekao i nakon određenog vremena odustao je od tu djevojku. I ova istinita priča, taj dečko se oženio, a ta djevojka ostala cijeli svoj život neudata. I kaže da jednog dana, nakon 30 godina, ušla je u svoju knjižnicu, u sobi, uzela je tu knjigu, u knjizi je našla pismo, počela je plakati kada je čitala i vidjela je da njeno pismo nije došlo u ruke njenog dragog, voljenog prijatelja koji je tražio njenu ruku. Počela je govoriti, joj, neiskazana ljubav. On nije znao da ga ja volim. Ali, dragi moji prijatelji, ti i ja nemamo pravo reći da ne znamo da nas Bog voli, jer Bog je poslao ovo pismo, sveto pismo. Svi vi koji ste zadnji put nazvali i ostavili ste svoje adrese na telefonskom broju, ovaj tjedan što dolazi vama će svima biti poslan novi zavjet. Jer mi to što obećajemo, to želimo ispuniti. I u tom novom zavjetu Bog otkriva da Bog ljubi čovjeka. Da Bog želi čovjeku oprostiti. Zato nemoj danas prihvatiti Uskrs samo kao jedan blagdan gdje možeš učiniti nešto poput odlaska u crkvi da bi vidio svoje stare prijatelje ili pak da kažeš, pa da, dobro je da se skupi porodica doma. Apostol Pavao je ovako rekao, u zadnje dane ljudi će postati što? Čitajte sa mnom, ako imate sveto pismo, u 3. poglavlju 2. poslanice Timoteja. Kaže, ovo znaj, u posljednje dane nastaće teška vremena. Ljudi će biti samoživi, lakomi, hvalisavci, oholci, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, bezbožnici, neljubazni, nepomirljivi, klevetnici, nesuzdržljivi, nemilosrdni, okrutni, izdajnici, drzoviti, umišljani. Kaže ovako, koji više mare za užitke nego za Boga. Imaju obličje pobožnosti, a snage su se njene odrekle. Mnogi ljudi danas bi rado otišli na nekom ekumenskom susretu gdje se nalaze sve religije
i da bi oni svi zajedno Boga slavili. A ovaj Isus koji je stao na Golgotskom križu prije 2000 godina rekao je da ne postoji drugi put spasenja osim kroz njega. Nego ljudi danas imaju privlačnost zbog toga što im se laž nudi. A kada Sotona nudi laž, Sotona ne čeka odgovornost. A Bog očekuje da čovjek pokaže odgovornost i kaže: Gospode, ja mijenjam svoj život, ako do juče sam bio ovakav, sad molim te, oprosti moje grijehe, želim biti drugi čovjek. Danas nama u studiju je jedan moj dobri prijatelj koji je ove godine odlučio da postane drugi čovjek. Njegovo ime je Ljubiša Miljak. Ja pozdravljam Ljubišu ovdje s nama danas u studiju. On je čovjek koji je odlučio da promeni svoj život. I ja bih htio da Ljubiša nam malo ispriča. Ljubiša, tvoja prošlost je prošlost droge, alkohola i kriminala. Ispričaj nam malo što je ono što te je navelo da živiš jednim takvim životom. Pa prvenstveno neimaština. Što ne opravdava, jel? Ali kroz to vrijeme, u biti u jako ranoj mladosti sam izgubio roditelje, ja i brat. I baka i djed nisu mogli toliko skrbiti za nas, nisu mogli pratiti nas. I ja sam se posegao više alkoholu i drogi. I kroz... Tvoj život... Ja se sjećam kada sam te prvi put vidio nakon 10 godina, jer se sjećam tebe još dok si imao 13-14 godina. Tog dana nisi me ni prepoznao. Ali danas ti si novo stvorenje. Što je Isus učinio u tvom životu? Puno. Puno. Odrekao sam se i droge, i alkohola, i svega. To je Božje djelo. Sam, svojom rukom, čovjek ne može ništa. Ko je tebi rekao Isusu? Kako si prvi put čuo o njemu? Jednom prilikom brat je prije mene bio obraćen. I on je molio. Ja sam se pripremao za Uskrs. I jedan dan on je došao do mene, priča je, ali nije to dopiralo do mene. Nego drugi dan ja sam se malo zainteresirao za to. I došao sam, ali mene je vuklo nešto njemu. Meni je to danas, onda mi je to bilo strano, nije mi bilo poznato. Danas mi je poznato, to je Duh Sveti. Kroz njega meni govorio. I vuklo me samo da razgovaram s njim. Jer vidio sam prvo na njemu promjenu, veliku promjenu. I vuklo me sam da budem s njim, sam da slušam Božju riječ. I kroz to vrijeme... Reci mi, tvoj život, kada ga usporediš, prije što si postao kršćanin i danas, što je ono što možeš reći da ja danas imam bolji život ili možeš reći sve je to isto? Da li postoji razlike? Razlika je velika. To je kad iz ničega dođete u nešto. A to nešto je samo, mislim, kad upoznate Boga drugačije, Isusa, drugačije živite, drugačije razmišljate, drugačije se ponašate. Sve se promijeni u ono. Mnogi ljudi danas govore ovako, da nije važno prihvatiti Krista. Važno je samo biti religiozan. Da li si ti prije svog obraćenja bio religiozan? U svakom slučaju. Jesam. Nisam to tako prihvaćao, uopće vjeru, ja nisam vjeru, ja sam znao da postoji nešto, ali nisam to prihvaćao onako kako... Da li danas čitaš Bibliju? Da. I tek sad mi dolaze neka otkrivenja i stvari koje sam prije nisam poznao. Da li vjeruješ da jednog dana ti ćeš uskrsnuti kao što je Isus uskrsnuo? Vjerujem, vjerujem. Dragi moji prijatelji, moramo biti svjesni da Uskrs danas u ovom našem vremenu se doživljava samo kao moda, a mnogi ljudi, kada ih pitaš da li vjeruju da jednog dana kada ih stave u grob, da će uskrsnuti, govore ne, pa to je kraj.
Gotovo je, smrt je kraj, ko se vratio od tamo? Zašto ljudi tako razmišljaju? Zato što nam je savjest otvrdnula, zato što nam je srce voljno i željno da čini prljavštine i zato što jedno govorimo, drugo činimo i zato što mi smo ljudi koji prema onome što je Pavao opisao, ljudi smo zadnjeg vremena samo religije, a pravi kršćanski život nam je stran. Rekao sam ovako na početku kada smo počeli ovu emisiju, da kada je Isus živio, svećenici su razapeli Krista zbog toga što prema njihovim shvaćanjima on nije bio dovoljno religiozan, nije čuvao i držao njihova predanja, kršio je njihovu subotu, kršio je njihove zakone koji su ih oni stvorili. Znamo da Krist nije kršio ni jedan zakon kojega je Bog dao, nego je sve ispoštovao i sve je ispunio. Ali danas, da bi se Krist rodio u 21. stoljeću, mi bi razapeli Krista zato što Krist ne bi dozvolio da se stvaraju bračne zajednice između istopolne strane. Zato što homoseksualnost u Bibliji je gadost pred Bogom, a danas ljudi govore pa samo da imamo jedinstvo, samo da nam bude dobro. Svijet nudi jednu novu budućnost, Biblija je zastarela knjiga. Dragi moji prijatelji, mi bi razapeli Krista i danas. Ali neko će reći, pa čekaj, mi smo kršćanska nacija. A ako smo kršćanska nacija, prema onim statistikama kojih dobijamo na svim popisima od 90%, tada u toj kršćanskoj naciji ne bi trebalo biti kriminala. Ali pogledajte svaki dnevnik, svaki dan u 7:30, mi slušamo o nekoj aferi, o krađi, o bludnosti, o grijehu koji se diže na prestolju s ciljem da se pokaže, pogledajte koliko je on kreativan. I što? Hvalimo se sa svojom vlastitom propašću. Ja želim da, ako ti, moj prijatelju, danas, prvi put nakon dugog vremena, počeo si razmišljati što je Uskrs, a vidiš da živiš u svojoj mizeriji i shvaćaš da si grešnik. Shvati kakva je poruka križa. Poruka križa je ovo, da Bog te ljubi, ali da Bog mrzi grijeha. Da Bog će jednog dana poslati ljude u paklu. Ali neko će reći, čekaj, pa Biblija ne govori o tome jednog dana. Danas postoje mnogi teolozi, mnoge poznate knjige se prodaju u milionskim kopijama, da svi će biti spašeni na kraju. Dragi moj prijatelju, neće svi otići jednog dana u nebo. Biće oni koji će otići u paklu. Zašto? Zato što je Isus više vremena u ovoj knjizi u Bibliji izdana od kršćansku sadašnjost. U toj knjizi Bibliji Krist u evanđeljima više podučava u paklu nego o raju. A ako je Isus rekao da pakao je stvaran i da tamo će biti onaj koji nije prihvatio ono što je on učinio na križu Golgote, tada bolje vjeruj Kristu, a ne nekom teologu koji zagovara i on ne zna što i ne zna na čemu temelji. Moj prijatelju, danas možeš pozvati Krista u svom životu. Ako nemaš Bibliju, nazovi naš telefon i mi ćemo ti poslati Novi Zavjet. Besplatno ćemo ti poslati. Mi ovu emisiju ne vodimo s ciljem da zaradimo novac. Ne, nama nije potrebna ni jedna kuna od jednog čovjeka. Nama je potrebno da nosimo riječ Gospodnju. Jer jednog dana, dragi moj prijatelju, doći će dan kada će tvoje i moje srce prestati kucati i ti i ja ćemo stati pred Bogom. I samo to će biti važno. Što si učinio sa Isusom Kristom koji je prije 2000 godina stao na Golgoti? Ali neko će reći, pa tada moj svećenik će odgovarati za mnom. Ne, svatko će odgovarati za sebe, jer Bog je svakome dao mogućnost da shvati njegovu riječ.
Kao što sam zadnji put rekao, Bog ti nije dao glavu samo da je nosiš na ramenima da bi imao dobru frizuru i dobru kosu. Bog ti je dao glavu da imaš mozak i tamo je stavio informacije da možeš promišljati i da možeš donijeti dobre odluke. Ljubiša je doneo dobru odluku kada je rekao: Gospode, uđi u moj život, napuštam svijet kriminala, droge, alkohola i želim biti tvoje dijete. I tada Krist na križu kaže: u nebesima je velika radost kada se jedan grešnik kaje. Da li ćeš ga pozvati danas u svome srcu? Možda si zbunjen? Možda kažeš: dosta je, umoran sam, ne želim više živjeti. Samo je laž u ovome svijetu. Da, svuda je laž. Ali ajde, pozovi istinu u svome životu. Pozovi Krista. I On koji je umro i uskrsnuo, danas će ući u tvome srcu i daće ti novi život. Možda se možeš pomoliti zajedno sa mnom i reci mu: dragi Isuse, otvaram svoje srce. Priznajem da sam grešnik. Oprosti mi. Želim biti tvoje dijete. Želim biti čovjek koji će tebe ljubiti. U Kristovom imenu molim te, Sveti Oče, prihvati me kada dolazim sada tebi. Amen. Dragi prijatelji, svaka nedjelja 19 sati u hotelu Waldinger u Osijeku na Županijskoj ulici proučavamo Sveto pismo. Ako si negdje u blizini ili prolaziš, stani, dođi, da se upoznamo i da zajedno proučavamo Sveto pismo. I znaj, Bog će promijeniti tvoj život. U Vukovaru, u Borovom naselju, na Borovskoj cesti, ili 12 redarstvenika, 31, svaka nedjelja, 17 sati, proučavamo Sveto pismo. Ako si blizu, dođi da zajedno proučavamo Sveto pismo. Beli Manastir, Dunavska ulica, broj 13, svaka subota, 18 sati, i svaka nedjelja u 10 sati ujutro, proučavamo Bibliju. Ako si pao toliko nisko da više ne želiš živjeti ili si bolestan, ja nemam nikakvu moć, ali ono što sam vidio na našim sastancima, kada molimo, Bog blagoslivlja. Ili ako si negdje gdje imaš neku drugu kršćansku zajednicu, idi, potrebno ti je zajedništvo. Zašto govorim to? Zato što čovjek dok je u zajednici sa drugim vjernima, može lakše se suprotstaviti svim problemima u ovome svijetu. Svima vama, dragi prijatelji, želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Ljubiši, zahvaljujemo što je danas bio s nama gost u našoj emisiji i nadam se da ćemo jednog dana imati neke druge ljude, mladiće koji će isto poput njega reći, a možda ćeš ti reći: da, Bog me oslobodio. I želit ćeš posvjedočiti ovu veliku istinu, da Krist je živ. Za kraju, nemoj zaboraviti, Uskrs nije piće i jela. Nije šunke, luka i salate. Uskrs je kada Bog je pobjedio smrt, ali prije toga stao na križu da oslobodi onoga koji prihvati oslobođenje od grijeha i prihvati njegovu ljubav. S time došli smo do kraja naše današnje emisije. Neka Bog bude s vama, neka vas Bog čuva i vidimo se idući petak u istom vremenu. Doviđenja.